Dobar dan, dragi učenici trećeg razreda. Dobrodošli na sat informatike. Ja sam učiteljica Anita, a tema koju danas obrađujemo je Slijedite mačka. Danas ćete naučiti registrirati se u skreć, upoznati radno okružje i kretati se na pozornici. Ali prije nego krenemo, nešto ćemo se dogovoriti. Kada ja u videu kažem kliknite na, onda vi trebate kliknuti lijevom tipkom miša ako ćete trebati kliknuti desnom tipkom miša onda ću vam to posebno napomenuti kada u videu kažem pritisnite tipku backspace onda ćete pritisnuti ovu tipku na tipkovnici a kada kažem pritisnite tipku enter onda ćete pritisnuti ovu tipku u prvom i drugom razredu upoznali ste programski jezik Scratch Junior, ali ono što vam nisam otkrila do sada je da je Scratch Junior nastao po uzoru na jako poznati programski jezik Scratch, kojeg koriste milijuni mladih ljudi širom svijeta, a danas ćete i vi krenuti u avanturu programiranja u ovom programskom jeziku. Upišite ovu adresu u adresnu traku mrežnog preglednika. Kada otvorimo mrežnu stranicu Scratch, odmah možemo započeti s izradom projekata, tako što kliknemo na gumbić Kreirajte. No želimo li na mreži spremati projekte i dijeliti ih sa zajednicom Scratcha, prvo se trebamo registrirati, a nakon toga trebamo potvrditi račun na elektroničkoj pošti. Pa prvo pogledajmo postupak registracije kliknite na gumbić Registriraj se. U dijaloškom okviru Registriraj se u kućicu Korisničko ime upišite ime koje nije vaše pravo ime. Sada kliknite u kućicu Lozinka. Upišite lozinku koju ćete lako zapamtiti. Nikome je nemojte pokazati, čuvajte ju. Kliknite na kvadratić ispred teksta nova zaporka ako ne želite da netko vidi lozinku koju upisujete. Ponovite lozinku. Kliknite na sljedeća. U padajućem izborniku trebate odabrati državu u kojoj živite. Kliknite na strelicu. Kliknite opet na strelicu i spustite se prema dolje. i zatim kliknite na Croatia Hrvatska. Kliknite na sljedeće. U padajućem izborniku mjesec kliknite na mjesec vašeg rođenja, a u padajućem izborniku godina kliknite na godinu vašeg rođenja. Kliknite na sljedeća. Odaberite spol. Pa kliknite na sljedeća. U kućicu e-mail adresa upišite vašu e-mail adresu iz sustava skole.hr koju vam je dala vaša učiteljica. I sada kliknite na gumb Create your account ili Stvorite račun. I to je to. Uspješno ste se registrirali. Sada kliknite na kreni. Kako bismo započeli sa radom, prvo trebamo potvrditi naš račun na elektroničkoj pošti. Pa pogledajte postupak. Upišite ovu adresu u adresnu traku mrežnog preglednika. Zatim u kućicu korisničko ime upišite vašu e-mail adresu, a u kućicu lozinka vašu lozinku. Nakon toga kliknite na Prijavi se. Sada kliknite na poruku koju vam je poslao Scratch. A onda na Confirm my account ili Potvrdi račun. I ostaje još samo peti korak da kliknete na gumb OK, let's go. Nakon što smo se uspješno registrirali i potvrdili računa elektroničkoj pošti, kliknite na gumbić KREIRAJTE i na ekranu će se pojaviti radno okružje. Tu je sve što nam je potrebno za izradu projekata, to jest programa. Radno okružje sastoji se od sljedećih dijelova. Na lijevoj strani su kartice... U središnjem dijelu je područje skripti, a na desnoj strani je područje pozornica. Ako vam je radno okružje na engleskom jeziku kao i meni, kliknite na padajući izbornik za izbor jezika, pritisnite tipku H na tipkovnici, a zatim pritisnite tipku Enter. I kao što vidite, radno okružje na hrvatskom jeziku. Na lijevoj strani nalaze se tri kartice, skripte, kostimi i zvukovi. Prvo ću vam objasniti skripte. Na kartici skripte nalaze se grupe skripti. Svaka grupa označena je određenom bojom. Na zaslonu je vidljivo devet osnovnih grupa. No želite li neke dodatne grupe, kliknite na Dodaj proširenje. U proširenju pronađite grupu skripti koja vam treba. Kada ste ju pronašli, kliknite na nju i ta grupa skripti će se pojaviti na početnom zaslonu zajedno sa svim blokovima koji spadaju u tu grupu skripti. Dakle, kada kliknemo na grupu skripti, možemo vidjeti sve blokove koji se nalaze u toj grupi skripti. Klikom na karticu kostimi nećete pronaći odjeću nego ćete pronaći različite položaje u kojima se nalazi odabrani lik na pozornici te položaje zovemo kostimi one kostim koji je ovdje označen taj kostim vidite na pozornici kostim koji ne trebamo možemo obrisati klikom na kanticu klikom na odaberi kostim kostim možete odabrati iz galerije Kostim možete naslikati, možete odabrati iznenađenje pa će skreć za vas odabrati kostim. Kostim možete učitati s računala ili možete odabrati kameru i snimiti sami sebe. Klikom na karticu Zvukovi možete odabrati zvuk iz galerije. Možete se snimiti, možete odabrati iznenađenje pa će skreć za vas odabrati zvuk, možete zvuk učitati s vašeg računala. Kada odaberete zvuk, ovdje ćete ga pokrenuti i ovdje ga možete dodatno urediti. No vratimo se na karticu skripta. U središnjem dijelu je područje skripti. U područje skripti dovlačimo i spuštamo blokove iz palete blokova. Tehnikom povuci i spusti. Kliknite na blok i držite lijevu tipku miša dok vučete blok u područje skripti. I sada otpustite lijevu tipku miša. Kada kliknemo na ovaj blok, na desnoj strani možemo vidjeti što ovaj blok radi. To jest što ova naredba radi. Ako ovaj blok želimo obrisati s područja skripti, onda to možemo učiniti na dva načina. Prvi način. Kliknite desnom tipkom miša na ovaj blok i u padajućem izborniku kliknite na izbriši blok. To je prvi način. Drugi način je tehnikom povuci i spusti. Dakle, kliknite na ovaj blok, držite lijevu tipku miša dok vučete blok i sada ovaj blok otpustite u ovo područje, otpustite lijevu tipku miša. Na desnoj strani je područje pozornice. Na pozornici vidimo što program radi. Na pozornici nas je dočekao lik mačak. Ispod pozornice u informacijama za odabrani lik mačku možemo promijeniti ime. Kliknite u kućicu ime, pritisnite tipku backspace i upišite M A Č -A K i pritisnite tipku enter. Ako mačka s pozornice želimo sakriti, kliknite na kućicu sakri. Ako ga želimo prikazati, kliknite na kućicu prikaži. Ako mačka na pozornici želite smanjiti, kliknite u kućicu veličina, pritisnite tipku Backspace i upišite neki manji broj. Mi ćemo upisati 50 i pritisnite tipku Enter. Ako mačku želite promijeniti smjer kretanja na pozornici, kliknite u kućicu Smjer. Kliknite na strelicu i pogledajte kako se mačak okreće na pozornici. Ako želite da se mačak okreće samo lijevo-desno, kliknite na gumbić lijevo-desno. Zatim na strelicu. I mačak se okreće samo lijevo-desno. Ako ne želite da se mačak okreće na pozornici, kliknite na gumbić bez okretanja. Pa na strelicu. Mačak se na pozornici neće okretati. Ako mačka želite s pozornice obrisati, kliknite na kanticu. Svaki projekt treba imati najmanje jedan lik jer se samo oni mogu kretati, svirati, crtati. Klikom na gumbu odaberi lik, lik možemo odabrati iz galerije. Možemo ga naslikati, odabrati iznenađenje pa će skreć za nas odabrati lik, a lik možemo učitati iz računala. Mi ćemo odabrati lik iz galerije. U galeriji možemo vidjeti kategorije. U kategoriji sve možemo vidjeti sve likove koji se nalaze u skreć galeriji. Klikom na kategoriju životinje možemo vidjeti samo životinje, pa ćemo mi sada iz ove kategorije odabrati dinosaura. Kliknimo na dinosaura. Dinosaur je na pozornici koja nema pozadinu. Klikom na gum podaberi pozadinu. Pozadinu možemo odabrati iz galerije. Možemo ju naslikati, Možemo odabrati iznenađenje pa će skreć za nas odabrati pozadinu, a pozadinu možemo učitati iz računala. Mi ćemo odabrati pozadinu iz galerije. I ovdje se nalaze kategorije. Mi ćemo kliknuti na kategoriju Vani, a zatim na Jurassic. Kako bismo pokrenuli dinosaura na pozornici, trebamo mu zadati naredbe. Naredbe ćemo mu zadati u području skripti, tako što ćemo dovući blokove iz grupa skripti. Iz grupe skripti kretanje dovući ćemo blok idi 10 koraka. Iz grupe skripti izgled dovući ćemo blok govori. A iz grupe skripti zvuk dovući ćemo blok svire zvuk pop do kraja ove blokove ćemo spojiti kao pazle, kako bi se ove naredbe izvršavale jedna za drugom slijedno. Na početak ovog programa stavit ćemo blok iz grupe skripti događaj. U grupi skripti događaj nalaze se blokovi koji izgledaju kao šeširići. Ti blokovi pokreću izvođenje blokova skripti kada se dogodi događaj koji piše u određenom bloku pa ćemo mi sada dovući blok kada je kliknuta zelena sastavica. Kada kliknemo na ovaj događaj, naredbe ispod će se izvršavati jedna za drugom slijedno. Kliknimo na ovaj blok ili na zelenu zastavicu iznad pozornice. Dinosaur se kretao 10 koraka, govorio je bog 2 sekunde i odsvirao zvuk pop do kraja. Ako želite da se dinosaur kreće više koraka, onda ćete u ovaj bijeli kružić upisati veći broj. Ako želite da dinosaur govori nešto drugo, izbrisat ćete bog i upisati neki drugi tekst. A sada slijedi vježba. Odaberite iz galerije lik i pozadinu po želji i koristeći blokove iz grupa skripti kretanje, izgled i zvuk, pokrenite lik na pozornici. Klik na pozornici može nešto govoriti i odsvirati. A sada ste spremni za vaš prvi projekt, prvi korak u skreću. Kliknite na Odaberi pozadinu. U kućicu Traži upišite x, y. Od ponuđenih pozadina kliknite na ovu. Ispod pozornice u informacijama za odabrani lik vidimo adresu na kojoj se trenutno nalazi mačak na pozornici. Mačak je na adresi x0, y0. Mačak je u središtu pozornice. Ako mačku na pozornici promijenimo položaj, adresa će se promijeniti. Pa pogledajmo. Kliknimo na mačka, držimo lijevu tipku miša i sada ga spustimo na ovaj položaj, otpustimo lijevu tipku miša adresa se promijenila. Sada ćemo mačka vratiti u središte pozornice. Ali pogledajte ovu adresu. Mačak je na adresi x2, y1, a mi znamo da mačak kada je u središtu pozornice, on je na adresi x0, y0. Ako sada tražimo tu adresu na pozornici, dosta je teško pronaći X 0, Y 0. Jednostavnije je adresu upisati ručno u ova polja. Pa kliknite u polje X, pritisnite tipku Backspace, upišite 0 i pritisnite tipku Enter. To isto učinite i za polje Y. Mačak je sada u središtu pozornice. Ova adresa zapisuje se i u bloku u grupi skripti kretanje idi na. Dakle, kada mačku promijenimo položaj na pozornici, adresa se zapisuje ispod pozornice i u bloku idi na u grupi skripti kretanje. Ove blok ćemo sada izbrisati. Kliknite desnom tipkom miša na blok i u padajućem izborniku kliknite na izbriši blok. Mačka ćemo sada staviti na ovaj položaj i probat ćemo ga pomicati tako da svojim kretnjama napravi geometrijski lik kvadrat. Dakle, dovući ćemo ovaj blok, pa ćemo promijeniti položaj na ovo mjesto i na ovo mjesto i za kraj će doći na ovu adresu. Kada kliknemo na svaki pojedini blok, mačak će otići na adresu koja je upisana u bloku idi na. Sada ćemo ove blokove spojiti kao pazle, kako bi se izvršavale jedna za drugom slijedno. Dakle, kliknete na blok lijevom tipkom miša, povučete i spustite, otpustite lijevu tipku miša. Na sam početak ćemo staviti blok iz grupe skripti događaji mi ćemo dovući kada je kliknuta zelena zastavica. Kada kliknemo na ovaj događaj, na ovaj blok, blokovi ispod će se izvršavati jedan za drugim slijedno. Pa kliknimo na ovaj blok u području skripti ili na zelenu zastavicu iznad pozornica. Ali mačak se nije pokrenuo na pozornici. Iako smo mu zadali sve točne naredbe. Mačak se nije pokrenuo na pozornici zato što je skreć jako brzo izvršio ove naredbe jednu za drugom, pa vidimo samo zadnju adresu na kojoj je mačak. Kako bismo vidjeli kretanje mačka po svim adresama, između svake adrese trebamo staviti pauzu. Taj blok se nalazi u grupi skripti upravljanje. Čekaj jednu sekundu. U ovaj bijeli kružić možete upisati i neki drugi broj. Ako upišete veći, onda će pauza dulje trajati. Ovaj blok ćemo sada duplicirati. Kliknite desnom tipkom miša na blok i u padajućem izborniku kliknite na dupliciraj. To ćemo ponoviti još dva puta. Ove blokove ćemo sada staviti između, to jest ispod svake adrese. I kliknemo sada na ovaj događaj, na ovaj blok i pogledajmo na desnoj strani kako program radi. Na samom početku mačak će postaviti jedno pitanje. Iz grupe skripti izgled dovući ćemo blok naredbu Govori. Kliknut ćemo u bijeli kružić, pritisnuti tipku Backspace i upisati koji geometrijski lik pokazujem. I pritisnuti tipku Enter. ovo pitanje će mačak postaviti na samom početku prije nego ode na ove adrese. Dakle, ovaj blok treba biti ispod bloka kada je kliknuta zelena zastavica. Pa kliknimo na zelenu zastavicu. Mačak postavlja pitanje i mačak svojim pokretima pokazuje geometrijski lik ali kako mačak ne bi samo pokazivao geometrijski lik, mi ćemo kliknuti na proširenje i iz proširenja učitati grupu skripti olovka. U područje skripti dovući ćemo blok naredbu spusti olovku. Kada mačak postavi pitanje, spustit će se olovka i mačak će onda ostavljati trak kako će se kretati po ovim adresama. Pa pogledajmo, kliknimo na zelenu zastavicu. Mačak postavlja pitanje i mačak ostavlja trak. Djeca, sada pogledajte na desnu stranu ekrana adrese na kojima se mačak treba nalaziti kako bi svojim pokretima pokazao pravilan kvadrat. Kao što vidite, te adrese nisu iste kao naše u području skripti, pa ćemo ih ručno izmijeniti. Prva adresa na kojoj mačak treba biti je 100, 100. Druga adresa je 100, minus 100. Treća adresa je minus 100, minus 100. I četvrta adresa je minus 100 isto. I sada ćemo još samo na početak ovog programa staviti naredbu Izbriši sve. Ovu naredbu stavit ćemo ispod događaja kada je kliknuta zelena zastavica. Kada kliknemo na ovaj događaj, prvo će se sve izbrisati na pozornici. Zatim će mačak govoriti, nakon toga će se spustiti olovka i mačak će ostavljati trag kako će se kretati po ovim adresama pa kliknimo na zelenu zastavicu sve se je izbrisalo i mačak je postavio pitanje i mačak ostavlja trag a ostale blokove iz grupe skripti olovka istražite sami sada nam je još samo preostalo ovom programu dati ime kliknite u ovu kućicu pritisnite tipku backspace i upišite prvi korak pritisnite tipku enter Kliknite na datoteka i u padajućem izborniku na spremi sada. Vaš projekt je spremljen. Ali gdje? Kliknite na moje stvari. Ovdje se nalazi vaš projekt. Vaš program prvi korak. Kliknite na prvi korak. Klikom na zelenu zastavicu Možete opet pogledati vaš program. Klikom na vidi projekt možete vidjeti kako ste ga napravili, a klikom na dijeli projekt ste podijelili sa Scratch zajednicom. Kliknite na copy link, pa opet na copy link. Ovu poveznicu sada možete poslati svojim prijateljima, učitelju, učiteljici, svima onima kojima želite pokazati što ste radili. A sada slijedi zadatak za vježbu, gdje ćete pokazati što ste danas naučili. Odaberite pozadinu XY i lik po želji. Odabrani lik se kreće po ovim adresama, ostavljajući trag. Kada program završite, spremite ga pod imenom Trokut. I došli smo do kraja ove video lekcije. Do neke sljedeće, lijepo vas pozdravljam!